Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Vrlo smo blizu našoj najljepšoj svetkovini, Božiću, kada težimo da nas novorođeni kralj iznova osvijetli zrakama svoje ljubavi. Uz četvrtu nedjelju Došašća predstaviti ćemo vam časnog slugu Božijeg Petra Barbarića, o kojem ćemo razgovarati s viceposulatorom, paterom Božidarom Nađom. Hvaljeni Isus i Marija, hvala što ste nas primili i srdačno vas pozdravljamo. Ja vas srdačno pozdravljam kao i sve gledatelje i zahvaljujem na pozivu. Možete li nam ukratko predstaviti slugu Božjeg Petra Barbarića? Tko je on bio? Petar Barbarić rođen je u Šiljevištima u Hercegovini, to je blizu Klobuka, to je jedan zaselak. Rođen je 19. svibnja 1874. godine. I njegov život bismo mogli podijeliti u tri cjeline. Prvi dio provodi kod kuće kao evo, pastirče, kako su ga nazvali već u njegovoj prvoj biografiji, sve do svoje 12. godine. E sad, u ono vrijeme školstvo je bilo vrlo slabo uređeno u tom dijelu, tako da su se stanovnici toga područja sami organizirali i sami osnovali školu i sami plaćali učitelja. I tako da je tek sa 12 godina naš Petar krenuo u osnovnu školu, jeli, u prvi razred i tako dalje, praktički sa 4 godine zakašnjenja. On je uspio, budući da je bio vrlo bistar i vrlo sposoban, u 4 godine završiti, odnosno u 2 godine sva 4 razreda osnovne škole je završio. A onda je stigao poziv, odnosno obavijest su širili, odnosno slali iz Travnika, dakle rektor Sjemeništa koje je tada već postojalo i funkcioniralo, i uputili su poziv na sve župne urede, na sve škole, da ako ima dobrih mladića koji bi bili zainteresirani za svećeničko zvanje, da evo mogu doći i školovati se u Travniku. Jeli. I zanimljivo je ovo da je taj poziv stigao i do učitelja od Petra, to je gospodin Vuksan, zvao se, to moje prezime bilo. I on je odmah pomislio na Petra i on je predložio roditeljima Petrovim i samom Petru da li bi ga htjeli dati na školu. Petar je već imao 15 godina tada i tako je Petar započeo taj treći dio svoga života, 8 godina provedenih u Travniku, u gimnaziji i u Sjemeništu od 1889. do svoje smrti 1897. Ja bih odmah ovdje na početku nešto spomenuo, vrlo simpatično i zanimljivo, a to je da je naš Petar bio suvremenik Svete Male Terezije. Oni su razlika samo jednu godinu. Dakle, Sveta Mala Terezija je rođena godinu dana prije, 1873. a Petar 74. Jeli? Ali su evo proživjeli život zajedno na zemlji, jeli, svako na svome području kamo ih je dragi Bog pozvao u postojanje i u, evo, kao vjernike, kršćane, katolike. I ovo je zanimljivo. I oboje sa 15 godina ulaze u Bogu posvećeni život. Jeli. Mala Terezija ulazi u Karmel godinu dana ranije, 1878. a Petar godinu dana kasnije u Travničko Sjemenište. I još da bude stvar ovako zanimljivija, iste godine su umrli, 1897. I od iste bolesti, u ono vrijeme tuberkuloza koja je harala, jeli, i za koju još nije bilo lijeka. I tako Petar je umro u proljeće, jeli, a Mala Terezija u jesen te godine i tako. Temelji njegove svetosti su postavljeni u njegovom djetinjstvu, u njegovoj obitelji. Obitelj je bila vrlo pobožna, kao i brojne naše hercegovačke obitelji u tom vremenu. Jeli, to se poštivala vjera, poštivali blagdani,
Petar je na poseban način već od djetinjstva pokazivao znakove pobožnosti. I dalje se to samo razvijalo, a pogotovo kada je došao u Sjemeništa, onda je tu sa svim srcem i otvorenošću svoje duše prihvatio sve ono što je odgoj sjemenišni davao svojim pitomcima. Ali evo, on je bio potpuno otvoren i surađivao s Božjom milošću, koja mu je ne samo iznutra osvjetljavala evo njegov duh i njegovo srce, nego i sve ono što je, kao što sam rekao, sjemeniš odgoj pružao, jer i on je to vrlo rado provodio u život i u djelo. Dva dana prije svoje smrti je stiglo dopuštenje od tadašnjeg provincijala Isovačog iz Beča, koji je dopustio da Petar može položiti zavjete in articulo mortis, to se kaže, na času smrti, i da onda bude primljen u red. I tako je bilo, jeli, tako da je on svega dva dana bio Isovac na zemlji, jeli, i položio je te zavjete, jeli, obukao redovnički talar, jeli, i pokopan je bio u Isusovačkom talaru. U Vatikanu je proglašen dekret o herojskim krepusima Petra. Što to konkretno znači? To znači ovo. Evo, odmah da vam pokažemo, ako malo slikovito da vam ilustriram. Vidite ovaj veliku knjigu od više od 1000 stranica. To je takozvana pozicija. Dokumenat na talijanskom jeziku, jer je sve prevedeno na talijanski, kojim se dokazuje na temelju svjedočanstava svih onih koji su Petra poznavali, koji su bili dali svoje izjave na crkvenom sudištu, da je Petar stvarno živio kršćanskim životom ono ne na redovan način, nego na izvanredan način, to jest herojske kreposti, da je imao, dakle, po svim vidovima, najprije teološke kreposti, vjera, ufanje, ljubav, a onda sve ostale kreposti. Ja bih to slikovito rekao ovako u školi, kad imate đake, dobivaju ocjene, pa onda svi bi želili imati petice, jel, i tako dalje. Tako je naš Petar kod dragog Boga iz svih predmeta imao pet. To znači herojske kreposti, jel, odnosno ponašanje, moral, vjera, pobožnost i onda u odnosu prema bližnjemu karitativna djelatnost, suosjećanje sa siromašnima, pa onda širenje vjere. Tu je Petar bio na poseban način angažiran, ono što je bilo predloženo svim ministarcima, ali on se tu na poseban način odlikovao, širio katoličku štampu, krunice nabavljao svom slavih u svoj zavičaj i to se dijelilo tamo po selu i tako dalje. Kad kažemo herojske kreposti, to znači da je provodio stvarno svetački život, jeli? Kao evo, vjernik laik. Taj dekret je objavljen 18. ožujka 2015. godine. I to je sad otvorilo put još onom drugom dijelu, jeli, koji se traži, to jest uvjet, a to je čudo. I kad to čudo bude priznato, onda je sve otvoreno za beatifikaciju. Pa evo, uvijek je zanimljivo slušati ta čuda koja su se dogodila po zagovoru nekog sveca. I u kojim se ovdje čudo radi koje je dano na proučavanje? 1935. godine, kada je stiglo odobrenje iz Rima da se može pokrenuti postupak za beatifikaciju Petra Barbarića, onda su najprije prenijeli njegovo tijelo sa groblja u Sjemeničnu crkvu. Dakle, to je bilo 1935. A onda je proces službeno započeo 1938. i u Vrhobosanskoj nadbiskupiji. Tamo je trajao do 1943. i onda je završen i onda su svi spisi prenešeni u Rim. Međutim, u tome ću vremenu, već od 1935. je počela velika animacija među kršćanskim pukom da se preporučuju i mole u zagovor Petru Barbariću. I onda je narod počeo, jeli, dolaziti na njegov grob, počeli su se moliti i onda su se počela događati uslišanja. Evo vidite, ja ovdje imam, ovo su fotokopije samo jednog dijela raznih uslišanja, brojnih milosti koje su vjernici dobili. Konkretno, mi imamo točnu evidenciju tih uslišanja
od 1935. do 1945. dok nisu partizani, odnosno komunisti, došli u Travnik i općenito je li zaustavljen sav katolički bio život. Kroz tih 10 godina, glasnik srca Isusova u svakom broju je imao jednu stranicu, Petar Barbarić, i uslišanja koja su se u međuvremenu kroz tih mjesec dana stigla. Jeli? Dakle, zadnje uslišanje je bilo objavljeno u svibnju mjesecu 1945. pod rednim brojem 1630. Dakle, u tih 10 godina 1630 raznih uslišanja većih, manjih, što su vjernici pismeno to postali, posvjedočili, i to je sve objavljeno u glasniku. Jeli? A onda, naravno, da su se i dalje događalo, samo što komunistički režim koji je onemogućio cijeli katolički život, nije se to moglo voditi evidencija. Međutim, i sve do danas ima puno uslišanja, javljaju nam se ljudi, pišu i ostalo. Jeli? I sad, između tih brojnih uslišanja, mi smo predstavili jedno ozdravljenje jednog muslimanskog dječaka od slijepoće. Dakle, taj dječak je rođen, Enver Babić, u muslimanskoj obitelji, 1932. godine. I on je, to je bilo tamo 1935. Kako je obolio, odnosno postao slijep, jeli. I onda su muslimanski roditelji, njegovi, jeli, pokušali sve, obilazili liječnike, doktore, ovo, ono, da bi mu se malo me pomoglo, ali nitko ništa nije mogao napraviti, jeli. I onda je susjedi katolici, koji su tamo živjeli blizu, to je baš blizu toga Travničkog groblja, Bojne, su rekli njima, pazite, to se događa sve 1940. godine, ali rekli su roditeljima, vi ste muslimani, mi smo katolici, vi znate za Petra Barbarića, da je on prenešen, da se radi postupak za njegovu beatifikaciju, ljudi idu na grob, mole se, ali već do onda je nekih 800 uslišanja bilo, jeli. I pa ajde, i vi se molite, pa bez obzira što ste muslimani, jeli, znademo da i često muslimani dolaze, jeli, na i naše svećanosti, i Svetom Anti, i Svetom Ivi, u Podmilačije i tako dalje. Jeli. I oni su to stvarno prihvatili. Dakle, to im je bila zadnja daska spasa, kad niko više nije mogao pomoći. I sad su se oni obratili Petru Barbariću i počeli moliti devetnicu. Međutim, majka je učinila još nešto, što stvarno ovako iznenađuje, to ona evanđelska vjera, jeli, kad imate u evanđeljima nešto slično, kad Isus hvali vjeru. Ona je išla na grob, prazan grob Petra Barbarića, uzela zemlje sa groba i došla kući i razmutila tu zemlju sa Petrovog groba u vodi, u čaši vode, i s tim je malom Enveru mazala oči. Jedno 10 dana. I nakon 10 dana dijete progledalo. I to je bio događaj za cijeli Travnik, to se samo vijesti brujile. I sad pazite, od svih ovih 1600 uslišanja koje imamo, jedino to uslišanje je popratila laička štampa. Taj čovjek je doživio naše dane. Evo, živio je sve do prije 2 godine. I umro je u svojoj 85. godini života, baš u proljeće 2017. Ali smo ga uspjeli lijepo ne samo pronaći, nego on je dao svjedočanstvo o svome ozdravljenju i tako. Međutim, pazite, to njegovo svjedočanstvo, ne samo da smo mi sad njega pri kraju života našli, nego je on prije 13 godina svjedočanstvo dao također o glasu svetosti Petra Barbarića. I tu se nalazi ovdje među prvima, tamo kad je bio onaj dodatni proces o svetosti. I prvi Enver Omer Babić daje svjedočanstvo kako je ozdravio, kako se njegovi roditelji molili i tako. Tako da je već ovdje on uključen. Zabilježeno.
Zaista vrlo čudesno. Pa sad kad ste spomenuli da su se i muslimani molili na grobu Petra Barbarića, ja sam evo kad sam malo proučavala njegov životopis, pronašla da su se i muslimani, ali i pravoslavci molili na njegovom grobu, ali i da je njegovo tijelo bilo posthumno proganjano. Možete li nam malo ispričati o čemu je tu riječ? Da. Njegovo tijelo je bilo u kripti Sjemenišne crkve u Travniku. Sve tamo do 1952-3. Godine. Dakle, komunisti nisu odmah maknuli njegovo tijelo, nego je ostalo tamo. A ljudi su dolazili onako skrivečki, pa onda ti čuvari koji su ih malo i ono podmitili, kako se to radi, da ih puste dolje pa da se mole. I onda, kako je to sad sve više ljudi počeli dolaziti, onda je to komunistima smetalo. I onda su oni odlučili stati tome na kraju, nažalost, jeli? I onda su proglasili da je tijelo nestalo, a u stvari trebalo je stvarno biti bačeno u Lašvu, u Rijeku. Međutim, to sam ja kasnije sve doznao, to imamo sve ovako i ta svjedočanstva, ta trojica radnika koji su trebali napraviti taj posao, dvojica su bili muslimani i vrlo bogobojazni. I oni se nisu usudili napraviti taj, bez obzira što je to katolik, to je budući svetac, jeli, i što je katolik, oni to nisu, nego su oni jednostavno tijelo uzeli i lijes, jer je bio cinčani, nastao metalni lijes, i onda su ga u tim podrumima, ispod, još dalje ispod kripte, iskopali rupu i tamo ga sakrili i još ono zazidali, tako da evo, oni su kao tobože to uklonili, odnosno bacili, a u stvari je lijes, odnosno tijelo je bilo sačuvano. I tu je tijelo sve do 1989. godine bilo, onda kada je vraćena zgrada i kada se počela uređivati, onda je pronađeno gotovo slučajno. Jeli? Kad su čistili to smeće, sve toga je bilo svega u tim podrumima. Jeli? I onda jedan radnik je najedanput ono kopajući sa krampom, najedanput udari u nešto metalno. Hop, šta je to? Odmah obavijestio rektora veličanstvog Pranjića i on je dotrčao odmah. Malo su raskopali i vidjeli, vrlo vjerojatno, kaže, to je tijelo Petra Barbarića. Dobro, i onda su to izvadili, nisu otvarali, dok nisu biskupi došli, onda je to bilo svečano otvoreno i stvarno je to bilo tijelo. I ono što bi se rekao, u dobrom stanju, to je kosti su bile sve sačuvane. I ostalo tako da identifikacija je potpuno tu bila. Čak je i dijelovi talara njegovoga i kolara i pronađeni su još i krunica i križ i tako. Jeli. I onda i sada se nalazi ponovo, jeli, praktički na starom mjestu za sada, dolje u kripti gdje ljudi idu i mole se i tako. Dakle, može se posjetiti uvijek? Je, da pače. Za vrijeme svog života Petru je bio vrlo važan katolički tisak. Čak i jedna zgoda postoji kako je on potaknuo svoje kolege da se pretplate na Glasnik srca Isusova, a neke čak i sam pretplatio, odnosno u vlastitom trošku. Zašto mu je bio tako važan taj katolički tisak i postoji li neki spisi od Petra? Dakle, morate znati, u ono vrijeme nije bilo radija, nije bilo televizije, nije bilo mobitela, nije bilo interneta. Jedino kako se mogla širiti radosna vijest, odnosno vjerski sadržaj, to je bio tisak, jeli? Jedino sredstvo. Jeli? I zato je naš Petar, u tome se on jako puno angažirao, tako da je pogotovo Glasnik srca Isusova, jeli? Inače bio vrlo pobožan i srcu Isusovu, on je to širio i pretplaćivao ljude, dapače jedan je bio od najrevnijih sjemeništaraca u ono vrijeme, da pače i poticao da se obitelji posvećuju srcu Isusovu. Tu isto imamo lijepi svjedočanstava. A to je činjenica njegova revnost, njegova svetost. Istoga jedno od svjedočanstava njegove svetosti gdje on želio evo, što više da se proširi radosna vijest, Kristova ljubav, da bude upoznata, već na neki način sebe je gledao kao budućeg svećenika, jeli? A i time se na neki način pripremao. A ovo drugo pitanje što ste rekli... Jesu li nam ostali nekakvi spisi od Petra? Da, od Petra imamo, ali vrlo malo. Imamo njegove bilješke iz duhovnih vježbi.
tih zadnjih, koliko jedno, 4-5 razreda i to je isto vrlo lijepo ovako sačuvano. Onda imamo neke od njegove školske bilježnice i onda imamo jedan prijevod što je on napravio o jednom isto tako mladom bogoslovu, Pavlu Kolariću. Evo tu sam donio, vidite, Pavao Kolarić, njegov životopis. On je rođen u Bjelovaru 1838. a umro u Rimu 1862. godine na glasu svetosti. I isto tako je par dana prije smrti ušao u Družbu Isovu. I onda su tamo kada je on umro objavili biografiju Italijani, dakle, odnosno uprava kolegija, o tom našem bogoslovu, Kolariću na talijanskom jeziku, neki stotinu stranica. I Petar se toliko oduševio za njega da je on sam preveo sa talijanskog na hrvatski životopis. Možete li nam još neki, ne znam, neku zanimljivost iz Petrovog života ispričati? Pa, znate šta, ima puno tih zgodica. Ja bih rekao ovo, mislim, vidite ovu knjigu. Dobro, to nije život, to je cijeli njegov život. Ovo je prva Petrova biografija. Petar Barbarić, hrvatski uzor mladić. Objavljena 1900. godine. Objavio je pater Puntingham, Anton Puntingham. To je bio austrijski isusovac koji je bio poslan od dakle, provincijala zajedno sa drugim patrima, isusovcima iz Austrije, koji su došli u Bosnu kada je nadbiskup Štadler osnovao Travničko sjemenište. I oni su naučili hrvatski lijepo i radili za našu mladež, ali pater Puntingham se posebno istaknuo. On je bio i odgojitelj Petrov i on je njega sve do smrti evo, pratio i bio prisutan kod njegove smrti. I već za života je on zapisivao zgodice iz njegovog života. I čim je Petar umro i onda je on sakupio materijale i za 3 godine je ova knjižica objavljena. I to je temeljna knjižica. Da nema te knjižice, te biografije, jedva bi se o Petru što znalo. Ona je odmah bila prevedena na nekoliko jezika. Na njemački u prvom redu i doživjela čak 2 izdanja. Onda na slovenski, na talijanskom. Na talijanski je prevedena na češki, na mađarskom. Evo, i on je bio vrlo poznat tih prvih 20 godina po cijeloj Europi u sjemeništima, u bogoslovijama, baš zahvaljujući evo toj knjižici. Ali. Bliži nam se blagdan Božića, pa koja bi bila poruka iz Petrovog života, a mogli bismo je primijeniti na otajstvo ovog blagdana? Ja bih rekao ta Petrova mladost, njegov život, gledajući u tome svjetlu, ima svoju poruku, ima svoju vrijednost. Kao i mala Terezija, evo da i nju spomenem. Zadnje što je ona napisala u svome životu, to je jedna rečenica, dakle, slala je jedno pismo jednom misionaru i poslala mu tu sličicu Betlehemskog otajstva, ali Isusovog rođenja, a na poleđini te sličice je napisala ovo. Kako se mogu bojati Boga koji se za mene učinio tako malenim? Ja ga ljubim. To je zadnja njezina rečenica što je uopće u životu napisala. Dakle, kroz tu malenost, kroz to Isusovo poniženje, Božja ljubav koja nam se očituje, a onda djetinja, dječja srca su najspremnija da tu Božju ljubav prime, osjete, dožive, kao što i svi mi kad se sjećamo naših djetinjstva i naših Božića u djetinjstvu, kako smo to daleko dublje doživljavali možda nego sada kao odrasli. Puno vam hvala. Od svih putova što vode u nebo, meni se čini najkraćim, najlakšim i najpouzdanijim onaj kojim čovjek ide ispunjajući svoje obične dužnosti, rekao je sluga Boži Petar Barbarić. Neka nam ove riječi odzvanjaju u ušima i srcu, posebice ovih dana kada iščekujemo Spasitelja i slavimo njegov dolazak na svijet. Radostan vam i blagoslovljen Božić!